Ovi nemački turisti, nakon nekoliko nedelja provedenih u Grčkoj, na povratku kući zaustavili su se pored Demirkapijske klisure. Njihov je hobi penjanje po stenama, za što u ovoj klisuri postoji više od 400 smernica. Volimo ovo mjesto i pored tog što smo samo dva dana ovdje, ali ljudi u naselju su nam od pomoći. Hrana je odlična, cijelo mjesto je spektakularno. Odlično je ovdje penjati se, iako je vrijeme malo oblačno i vjetrovito. Klisura je 60. godina prošlog veka bila zaštićeno područje, ali prema sadašnjem zakonodavstvu ne uživa aktivnu zaštitu. Uključivanjem evropskog zakonodavstva u domaće, država je dužna da ovo područje ponovo zaštiti i uvede aktivne mere, kažu ekolozi. Organizacija EkoSvest pokrenula je inicijativu o izradu studije o ponovnoj valorizaciji ovog područja kako bi se zaštitilo i dobilo upravu. Zato što su Demirkapijska klisura i cijeli region na udaru velikih infrastrukturnih projekata. Prošlih godina bili smo svjedoci izgradnje autoputa koji prolazi kroz klisuru i region, što je uzrokovalo štete i po klisuru i odnosu na rijeke. Sada ponovo imamo najavu za veliku gasnu infrastrukturu, interkonektora i plinovoda iz Grčke koji će ponovo utjecati i na region i na rijeke. Šest regionalnih organizacija zajedno s međunarodnom The Nature Conservancy započeli su inicijativu za zaštitu reka u jugoistočnoj Europi. Do Njetog Vardara prema evropskim direktivama područje je važno za ptice i staništa, zato se mora zaštititi i prema nacionalnoj regulativi, kažu ekolozi. Lokalne vlasti su saglasne. Rekli bismo da ćemo imati veću kontrolu zato što uvijek kad su u pitanju lijepa mjesta postoje i loše strane. Zaustavila bi se bespravna sječa drveća i zagađenje rijeka koje su naši biseri. Značilo bi i turistički razvoj općine Demirkapija. U odnosu na zaštitu ovih područja formirat će se region sa zvaničnom rangerskom službom i na taj način ćemo doprinijeti zaštiti prirode i razvoju ekoturizma. Svi će imati koristi. Imamo dva ribnjaka koji proizvode ribu i specijalitete, a i planinarska i alpinistička udruženja imat će veliku korist. Iz Ministarstva okoliša kažu da i oni planiraju izradu studije za procjenu prirodnih vrijednosti koja će odgovoriti u kojoj kategoriji zaštiti treba biti područje. Trenutno, dodaju, lociraju se izvori kako bi se pronašla neophodna sredstva za to istraživanje. Maja Blažavska-Vrosimovska, Al Jazeera, Demirkapija.